Ja na život gledam kao na knjigu iz koje učim, razvijam se i napredujem. Svaka knjiga je podijeljena na poglavlja, pa onda i život gledam po poglavljima. Neka od njih su dosadna i teška za proći, a neka su uzbudljiva i želiš da nikada ne završe. Neka od njih su naporna i imamo osjećaj da se ponavljaju iznova i iznova. Ali najvažnije je samo da se krećemo stranicu po stranicu do nekog novog poglavlja koje će nam se činiti mnogo zanimljivijim. I prije nego otvorimo novo poglavlje života, moramo zatvoriti ono staro i zato ću vam rado ispričati ponešto o njemu. Prije 3 godine doselili smo se u ovu kuću iz koje se danas iseljavamo. To je naša prva nekretnina u ovoj državi i u životu. To je bilo ono poglavlje života koje se ponavlja iznova i iznova za mene. Od djetinjstva, rekla bih. Poglavlje u kojem se ja selim od provincije do provincije i vječito se osjećam drugačijom i neprihvaćenom jer sam ona tamo koja ima neke svoje uvrnute stavove. Ona koja uvijek nešto fantazira. I nije da su me ta mišljenja nešto previše opterećivala, ali sam imala osjećaj da sam u takvim sredinama ograničena, da rastem i razvijam se na način na koji sam ja to željela. Danas, dok pakiram život u ove kartonske kutije, u sebi nosim gorko-slatki osjećaj. Slatki jer zatvaram staro poglavlje života sa nevjerojatnom lekcijom i otvaram jedno novo koje u meni budi pomalo gorki osjećaj jer njime vlada strah. Strah zbog izlaska iz zone komfora i ulaska u nešto novo i nepoznato. Sjećam se kada smo došli u ovo mjesto kako sam bila tužna i slomljena što se moja životna priča ponovno ponavlja i kako su me pojedini bliski ljudi tješili sa rečenicom: ma bit će to sve super, vidjet ćeš, naviknut ćeš se ti i ovdje. U tome je stvar. Ja ne želim da se navikavam na nešto što mi ne odgovara, na nešto što mi krade onaj sjaj iz oka i onaj životni entuzijazam. Jeste, čovjek se možda i može naviknuti i otupiti na neke stvari, ali duša ne. Ona uvijek s vremena na vrijeme pošalje podsjetnik što je to što joj ne odgovara. Pitam se, može li itko od nas biti dovoljno spreman na promjenu, jer ja sam ovu doista željela i radila na njenoj realizaciji. Ali onog trena kada se ona počela događati, strah je počeo kvariti onaj trenutak koji je trebao izgledati kao jednostavna radost zbog ispunjenja želje. Dok se trudim razumjeti pozadinu tog straha, u ogledalu primjećujem ljudsko biće koje se razvija i zahvalna sam što nisam ista osoba koja sam bila kada je ovo poglavlje započelo. Ne znam jesam li drugima i dalje prepoznatljiva ili ne, ali ono što je važno je da sam sebi u ovom odrazu dobro poznata. Pored svih ovih materijalnih stvari koje nosim, sve što zapravo mogu ponijeti sa sobom je ono što sam usput naučila. A u ovom poglavlju sam naučila veliku lekciju. Ona glasi: nije važno od kud čovjek dolazi, ali je jako važno kamo ide. Nije bitna startna pozicija, ali itekako je bitno koji cilj čovjek ima. I to od kud dolazimo ne govori cijelu priču o tome tko smo mi i tko sve možemo postati. Za mene, kojoj je ovo tko zna koja selidba u životu, to nije samo promjena adrese. Ja sam to oduvijek doživljavala kao priliku za rast, nešto kroz što mogu spoznati tko sam ja,
tko sam ja izvan utjecaja društvenih i kulturoloških normi? Prilika da odbacim pojedine dijelove svoje osobnosti i napravim prostor za nešto novo i bolje. Da istražim nove horizonte i neistražene teritorije. Ali prije svega toga ove kutije i nered posvuda me moraju prvo dobro istresati i izmoriti, pa tek onda dolazi sve drugo. U novoj kući koja će uskoro postati naš novi dom, među praznim zidovima zatvaram oči i pitam se: koja je moja iduća promjena? Hoću li se osjećati onako kako sam naumila? Hoću li uspjeti u svojim idućim namjerama? Hoću li postati još bolja osoba? Kako ću uljepšati živote mojim dragim ljudima? Jedini način da to saznam je da otvorim oči, okrenem novu stranicu i započnem pisati novo poglavlje moje životne knjige.